pogled na Reovačku, u redu sam vrh pazuo. Reovačke dolove. Makadanski prijelaz Reovačkim dolovima. Evo lijepog dana, evo jedna prelijepa subraška tura, paka subra, kružna tura, ovaj. Plenarski dom Norijen sedlo, to jest preo 1600 metara, zatim ilazak na vrh Orijena, zatim s Orijena na prasu, zatim s prase na vučiji zub, vučijega zuba grebenski prelazak na Reovačke grede, do vrha Pazua, sa ovaj, planinskog vrha Pazua, 1670 metara nadmorske visine, spuska Reovačkim dolovima, gdje se trenutno se nalazi na Makadamskom putu, par sot metara prilaz Reovačkim dolovima. Fenomenalna tura. E sad kroz nekih 10 minuta izlazim na Ostrougarsku stazu, ovaj, kao ovdje kao Rijen sedlo. To će ova danica po hladovini, pa ispekao sam se grebenski dobro. Kamen je gori. Napio se, napojio se vode, napio što bi rekli mi po starinski izrazom na Reovačku vodu, kako je bila hladna.